jer mislimo da će zdravstvo. Prvo, mislim da predložene izmjene i dopune zakona ne možemo nazivati reformom i trebali bismo to prestati raditi, jer u cijelom tom prijedlogu nema doslovce ništa što zadire suštinski u funkcioniranje zdravstvenog sustava i mijenja ga na način na koji bi to bilo potrebno. Taj zahvat reforme zdravstvenog sustava je golem i on se sigurno mora odvijati i u etapama i sasvim sigurno ga ne može jedan ministar na pola mandata provesti. Ali da je barem pokazana namjera da se recimo napravi prvi preduvjet za pravu reformu, a to vam je jačanje primarne zdravstvene zaštite, mogli bismo reći da tu nešto ima. Ali ono što je ministar napravio, to je po meni najspornije u cijelom tom prijedlogu koji je inače dosta mršav, ono što je najspornije je da dodatno slabi primarnu zdravstvenu zaštitu, da umjesto da ju jača, da imamo specijaliste, da se poboljšavaju uvjeti u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, on kadrovske deficite koji već postoje i prijete se ono zaista otvoriti u jedan bezdan, koliko nam liječnika odlazi u mirovinu u narednih 5 godina, planira puniti tek završenim liječnicima medicinskog fakulteta koji bi po obavezi i dekretu morali godinu dana raditi kao liječnici obiteljske medicine bez edukacije, bez iskustva i bez znanja i na njima, na tim temeljima bi trebao se nositi hrvatski zdravstveni sustav. Dakle, to je samo po sebi skandalozno. Ja vas pozivam da pogledate u javnom savjetovanju. Javio mu se niz studenata 6. godine koji su mu lijepo pojasnili da ukoliko nastavi s tim izmjenama, da sve što će oni napraviti je skupiti kofere i otići van. Dakle, toliko o reformi. U neke druge dijelove koje je potrebno reformirati, dakle, u problematični i kontinuirani sukob interesa između farmaceutske industrije, liječnika, stručnih društava, u to se uopće ne ulazi, u vrlo, vrlo neregulirani odnos privatnog i javnog zdravstva, gdje privatno zdravstvo kontinuirano crpi i resurse financijske i ljudske javnog zdravstva se uopće ne ulazi. Dakle, mi pričamo o jednoj površnoj depilaciji, gdje se čak i one stvari koje u sustavu već postoje, poput mogućnosti da specijalisti rade u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, predstavlja nekim fantastičnim novitetima koji bi nas trebali skrenuti u boljem smjeru. To se, nažalost, pod ovim ministrom, ali bome ni pod HDZ-om neće dogoditi. Što se tiče gospodina Vukelića, ja mislim da je njegova izjava skandalozna već samim tim. I ako je itko bahat u toj priči, to je on, već samim time da ako ćemo govoriti o nepovoljnom odnosu osiguranika u hrvatskom zdravstvenom sustavu i onih koji u to osiguranje uplaćuju, pa za taj odnos, za taj model tko uplaćuje u HZZO i koliko takvih imamo je najodgovorniji HDZ, a gospodin Lucijan Vukelić je, pogađate, član HDZ-a. I posjetit ću vas, dok on proglašava hrvatske građane bahatima, jer nisu zadovoljni zdravstvenim sustavom u kojem trudnica sama sa sobom nosi toaletni papir kad ide na porod i ljudi umiru nakon što 10 puta zovu hitnu jer nitko nije imao za doć po njih ili je došla netom završena studentica, taj isti gospodin Vukelić pritom živi u stanu kojeg mu je dodijelila država u centru grada Zagreba kojeg plaća 256 kuna. Samo da znamo s kojih pozicija krećemo.